ono što je ovde vidljivo, jasno, evidentno, što istorija govori, što činjenice govore. Mi nismo najbrojniji narod, ima stostruko brojnih, ali neće se vjerovati, u istoriji čovečanstva imamo najbrojniji grad pod zemljom, baš ovdje gdje mi jesmo. To govori koliko je teška bila naša prošlost, to govori koliko smo skupo morali plaćati, ne samo slobodu koja se sveta riječ u našem narodu, nego goli opstanak, suštinski opstanak. Ovdje je bio cilj da naš narod ne postoji, ovdje je bio cilj da se veliki dio našeg naroda prekrsti, veliki dio našeg naroda pobije, a veliki dio prosto da iščezne, da ne postojimo, da zaborimo naš identitet. Danas se sjećamo toga, važno. Ono što ovdje jeste ostalo neki gorak ukus jeste da taj svijet koji govori o nekoj pravdi, nekoj krivdi, nekoj nepravdi, danas nije bio ovdje. Danas nije bilo ambasada onih koji su govorili da trebao da sjećamo nepravdi prema drugim narodima. Mi to nikada ne poništavamo i sjećat ćemo se svake žrtve, svake tragedije i žaliti za svaku tragediju prema bilo kome drugom. I lično kao gradonačelnik. Čestitam i sve praznike i poštujem sve žrtve. Ali danas svijet nije slušao ovom, ignoriše ono što se dešava našem narodu. Ali ovdje smo bili mi zbog sebe. Bili smo da se prisjetimo ono što smo prošli. Bili smo zbog nas samih da se sjetimo sve Golgote. Da znamo kolika je vrijednost sadašnjice koju imamo, slobode koju danas imamo i koliko je važno da tu budućnost koja je pred nama, koja stiže nove generacije, grade u miru i da damo sve za taj mir. I uvijek sam to govorio, to je jedini temelj, jedina sigurnost na kojoj možemo da zidamo zidine naše budućnosti, zidine naše sigurnosti, zidine te koje će garantovati da na ovim prostorima možemo da živimo samo ako sačuvamo mir. Naravno, ako se bavimo ekonomijom, bavimo se suštinskim stvarima koje garantuju našem narodu kvalitetniji i bolji život. Moja dužnost i dužnost svih nas, svakog Srbina, ma gdje god da živio, da dolazi više puta ovdje, da se prisjetimo, jer na taj način možemo da imamo svijest koliko danas treba da se borimo. Da ne možemo olako da napuštamo ove krajeve, jer nisu ni olako se za njih nismo izborili. Samo ako toga budemo svjesni one prošlosti, tako možemo da vjerujemo zašto je važno da ovdje ostajemo. Da danas nije teže nego što nekad bilo. Da danas čak i lakše, ali ne nikad dovoljno lako. I uvijek postoje borbe, ali mora da ih prevaziđemo. Ako hoćemo da budemo poštovani i potomci onih koji su sve dali da mi danas ovdje živimo.